dobar večer. Drago mi je da smo se ovdje sastali. Hrvatski liječnički zbor i 136 godina njegovog postojanja zapravo su garancija za jedan izuzetan doživljaj kad listate liječnički vjesnik od 136 godina i vidite šta sve se događalo zapravo na ovim prostorima. Utoliko više, jedna inicijativa, jedna edukacija jednog od društava Hrvatskog liječničkog zbora, znači nevladine organizacije, slobodne organizacije, je zapravo završila uspjehom osnivanjem centra, što je izuzetan doživljaj zapravo za sve nas. Sve čestitke profesorici Braš i svima koji su u tome sudjelovali. Blagovao nam. Stol pripremljen za ručak. U kaminu gori vatra. Za stolom sjede otac, majka i djed i sin. I tako iz dana i dan oni ručaju. Međutim, u jednom trenutku dedi se počnu tresti ruke. Jedan dan manje, drugi dan više. Stonjak je skoro svaki drugi, treći dan uprljan. I razgovaraju roditelji, pa ne bi li možda bilo dobro dedu ipak staviti da ruča negdje drugdje, da baš ne bude taj stonjak svaki dan prljan. Kako naumili, tako učinili. Prolaze dani i tata se vraća sa posla. Pored kamina sinčić se igra sa nekakvim drvcima i nekakvim drvenim igračkama. I pita, kaži sine, što radiš? A ništa tata, slažem jednu drvenu zdjelicu iz koje ćeš jest kad budeš star, kao naš deda. Pa veli tata onda svoje supruzi, pa znaš, nisu niti ti stolnjaci prljavi tako ružne stvari. Prema tome, to su doživljaje iz svakodnevnog života. Ono sa čim želim zapravo završiti je jedna situacija koju doživljavam kao problem Hrvatskog liječničkog zbora, a to da je Hrvatski liječnički zbor isključen iz velikog broja rasprava državnih dokumenata koje se zovu mrežna planiranja, kategorizacija bolnica, ne znam čega. Ali, ono što želim posebno istaknuti, jedno društvo, visoko motivirano, edukativnim radom, uspjelo se nametnuti, uspjelo je postići to da država prepozna i da politika prepozna značenje jedne nevladine inicijative i pretvori je u veliki zajednički uspjeh. Sve čestitke još jednom.